večeras u Dnevniku pogledajte. U sklopu Dana vatrogastva i blagdana Svetog Florijana, DVD Skakavac proslavio 90 godina. U gradskom kazalištu Zorin dom svečano otvoreni 6. dani Georgija Para. Pravoslavci slave svoj najveći blagdan Uskrs. Poštovani gledatelji, dobro večer. U sklopu Dana vatrogastva i blagdana Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca, DVD Skakavac proslavio je velikih 90 godina postojanja i djelovanja. Proslavu svog dana vatrogasci su započeli okupljanjem na športsko-rekreacijskom centru Korana, gdje su formirali ešalon i krenuli u mimohod vozilima kroz cijeli grad, sve do Skakavca. Uslijedila je sveta misa te blagoslov vatrogasaca i vatrogasnih vozila, a zatim i svečana sjednica povodom 90 godina dobrovoljnog vatrogasnog društva Skakavac. Svečanoj proslavi prisustvovali su vatrogasci iz cijele Karlovačke županije, a predsjednik DVD-a Skakavac Tihomir Maršić uručio je posebne zahvalnice i priznanja svima koji su im svojim radom doprinijeli. Moramo se zahvaliti svima vama što ste svojih 90 godina utkali na očuvanje tradicije u ovom kraju. Bilo je vremena kad je bilo bolje, bilo je vremena kad je bilo teških, ali društvo je opstalo. Nije se nikad ugasilo i što je bilo riječi u zadnjih par godina, joj, kad će se ugasiti 90 Skakavac. Neće se 90 Skakavac ugasiti nikad i nikoga neće ugasiti, jer ono je jedan zalog ljudi desne obale koji su prošli jako velike kalvarije, a pogotovo u Domovinskom ratu. Povijesti dobrovoljnog vatrogasnog društva Skakavac od davne 1934. godine do danas prisjetio se bivši predsjednik Josip Šoštarić. Prisjetio se tako i svih članova DVD-a kojih više nema, ali i mnogih veselih zgoda i nezgoda kojih u ovih 90 godina ne nedostaje. Mještani Skakavca okupljali su se danima i noćima 1933. godine te razmišljali kako unaprijediti selo i kraj u kojem žive. Tako su došli na ideju da se organiziraju i stvore udruge dobrovoljno vatrogasno društvo Skakavac, što im je pošlo za rukom u kasnu jesen 1934. godine, kada su je registrirali i od tada pa do danas djeluje na ovim prostorima. Rođendanskim čestitkama pridružio se i gradonačelnik Damir Mandić, naglasivši kakvu težinu i odgovornost nosi posao svakog vatrogasca. Vama koji ste danas ovdje, ali svima onima koje predstavljate, jedna velika hvala, jedna velika zahvala vama, vašim obiteljima i svima onima koji vas podržavaju. Mislim da sam puno puta isticao, ponovit ću i opet, vi niste ni svjesni koliko u stvari vaš rad tamo gdje jeste je u biti značajan da grad uopće može funkcionirati. U nekoliko navrata istaknuo je i ključnu komunikaciju i suradnju grada s javnom vatrogasnom postrojbom Karlovac i vatrogasnom zajednicom grada Karlovca, te kako su vatrogasci temelj civilne zaštite, a grad Karlovac nastavit će izdvajati sve više financijskih sredstava upravo za vatrogastvo. U gradskom kazalištu Zorin domu u subotu su svečano otvoreni 6. dani Georgija Para. Detalje donosimo u prilogu. Već 6. godinu u gradskom kazalištu Zorin dom održavaju se dani kazališnog velikana i umjetnika Georgija Para. Važnost ovog umjetnika istaknuta je izložbom plakata predstava i opera zagrebačkog HNK u Parovoj režiji, zatim mjuziklom, monodramom, koncertom i tribinom. Malo sam emotivan u cijelom ovoj situaciji, jer baš sam sa gospodinom Despotom, koji su ovdje uz majstra Bilića naši gosti, same ceremonije otvaranja dana našeg velikoga Georgija.
Tako da svi ovi plakati koje sam danas vidio, onako sve nas vežu za jedno vrijeme 90-ih, vrijeme kad je gospodin Paro bio intendant u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, i budi onako jednu lijepu uspomenu na to veliko vrijeme, jedno vrijeme kazališne romantike, jedno vrijeme velikoga znanja, velike vizije, velike kazališne gospoštine. I Despot i Bilić istaknuli su Parovu veličinu koja ne samo da se očitovala u njegovoj posvećenosti kazalištu i izvanrednim izvedbama, već i u njegovoj toplini, skromnosti i emociji s kojom je pristupao prijateljima i zaposlenicima s kojima je surađivao. A naše poznanstvo potječe još iz vremena 82. kad je Žorž bio ravnatelj Dubrovačkih ljetnih igara, i kad me tada kao mladog glumca, početnika, zvao na te ljetne igre koje su u tom trenutku nešto i značile. Radilo se o predstavi Šekspirovog Hamleta u režiji Jiržija Mencela, za nas redatelja koji je dobio Oscara u to vrijeme, u jednoj genijalnoj ekipi na Lovrijencu, s Perom Kvrgićem, Ljubom Tadićem, Mirom Furlan, Zdenko Heršak i mnogim drugim velikanima. I uloga u toj predstavi, mala moja uloga, Laert, zapravo je bila presudna za sve, za kompletan moj daljni rad. Inače, Georges Paro je svoj kazališni put započeo i završio u Karlovcu. Posljednji kazališni aplauz doživio je upravo nakon svoje zadnje premijere u Zorindomu. Prije 6 godina kad smo svi zajedno krenuli onako dosta pretenciozno i hrabro raditi Dane Georgija Para, onda osim ove nostalgije, odnosno prisjećanja, svima nam je bila nekakva ideja da ostane i ono nešto što, odnosno da ovi dani budu i ono nešto što će nas inspirirati za u buduće. Naravno, ja ovdje se ne bih htio petljati u kazalište, ali nekakva ideja je bila da to ostane upravo u prostoru onog što je Georgij bio, a bio je veličina koja definitivno je obilježila ne samo hrvatsku, nego i svjetsku kazališnu scenu. Događaju je prisustvovala i obitelj Georgija Para. Pravoslavci slave svoj najveći blagdan Uskrs. Pravoslavci Uskrs slave prvu nedjelju punog mjeseca nakon proljetne ravnodnevice, ali obavezno nakon židovske paske. Ovaj blagdan ne slavi se uvijek istog datuma. Prema julijanskom kalendaru najranije se može slaviti 4. travnja, a najkasnije 8. svibnja. Kristovo uskrsnuće te njegovu pobjedu nad smrću i grijehom danas slave Srpska, Ruska, Grčka, Bugarska i Etiopska crkva. Uskrs slave 3 dana, a običaj je da pravoslavno uskršnje slavlje počinje nakon jutarnje službe, nakon čega se vjernici pozdravljaju riječima Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse. Unatoč tome što se Karlovac spominje kao jedan od jeftinijih hrvatskih gradova za život, prosječna cijena kvadrata iznosi vrtoglavih 1500 eura, dok je za stanove u novogradnji potrebno izdvojiti i do 2800 eura po kvadratu. Najtraženiji kvartovi i dalje su oni u samom centru grada i neposrednoj blizini škola i vrtića. Stanovi su daleko traženiji od kuća, zbog čega su najčešći uvjeti kupaca kvalitetna izgradnja zgrade, postajanje lifta, odvojena brojila, plinsko grijanje i osigurano parkirno mjesto. Nekretnine u Karlovcu najčešće kupuju mladi parovi sa stabilnim poslovima i iznad prosječnim primanjima, te oni treće životne dobi u mirovini koji traže neku manju nekretninu kako bi se osigurali. Još uvijek su tu vodeći Grabrik, Novi centar, to su kvartovi koji su konstantno traženi. Susjed prodaje stan, znači ta nekretnina uopće ne dođe na tržište, ona je već prodana. Dok recimo možda Banija i Gaza kao alak je nekretnina nekak pristupačna na tržištu, ona isto prolazi u 2-3 dana. Što se tiče stanova, znači oni su još uvijek najtraženiji, da ih imamo 100, mislim da bi se svih 100 prodalo po nekoj realnoj cijeni, kuće nešto manje, iako
nema ih, pa onda ne možemo generalno ni znat kako bi se to, i glavno su to do 100 kvadrata, jel, objekti koji su traženi. Problem s kojim se bore mnogi hrvatski gradovi, nedostatak je mjesta u vrtićima. Izuzetak nije ni Karlovac, ali intenzivno se radi na tome da u godinama koje su pred nama sva djeca, bez obzira na to jesu li im roditelji zaposleni ili ne, dobiju svoje mjesto u vrtiću. Gradonačelnik Damir Mandić prije nešto manje od 2 mjeseca preuzeo je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti za rekonstrukciju i uređenje vrtića u područnoj školi Hrnetić. Sredstva su to iz drugog poziva, izgradnja, dogradnja, rekonstrukcija i opremanje predškolskih ustanova, ali i druga koja je Karlovac dobio. Iz prvog poziva osigurao je bespovratna sredstva za izgradnju vrtića Luščić i Rečica. Evo, zaista smo sretni da smo imali priliku prijaviti se i na drugi poziv koji je kroz fond Nacionalni plan oporavka i otpornosti nam došao. Mi smo se prijavili i evo dobili sredstva za dogradnju, proširenje ove školske zgrade koja će biti onda namijenjena za vrtić. U planu je 6 odgojnih skupina, od toga 4 jasličke i 2 vrtićke skupine. I evo, ovo je jedan zaista krasan prostor gdje ćemo onda imati zajedno i školu, kao što je ravnateljica rekla, dakle jedan razredni odjel je trenutno u ovoj zgradi, ali obzirom da smo uredili evo prekrasno i igralište, i ja mislim da je ovo jedna krasna lokacija i da će biti zaista i djece i roditelji zadovoljni kad to napravimo. Dugogodišnje čekanje na mjesto u domu gorka je realnost mnogih sredina, pa tako i Karlovačke. Dom za starije i nemoćne Sveti Antun Karlovac broji 225 korisnika. Njih 142 smješteno je na stambenom odjelu, a 83 na odjelu njege. Tu je riječ o teže bolesnim i pokretnim korisnicima. U najvećem i jedinom javnom domu u Karlovcu liste čekanja su podugačke. Trenutno u domu broje 3.500 zahtjeva za smještaj. Jednostavnog rješenja za smanjenje listi čekanja nema, no postoje metode i programi koji bi mogli pomoći starijima, a bez da se oni odlučuju za smještaj u domovima. Možda bi bilo dobro, ne znam, raditi možda i na nekakvom jačanju usluga, na primjer pomoći u kući ili nešto slično, tako da se ljudima olakša boravak u njihovom vlastitom domu, pa bi se možda malo i smanjila potreba za baš realizacijom smještaja u domu. Ali naš dom između ostalog i pruža te usluge pomoći u kući. Dakle, mi organiziramo dostavu obroka i organiziramo održavanje domaćinstva, pomoći pri kupnji lijekova, pri kupnji namirnica, plaćanju režija. Konferencija zanimljivog naziva CEO Mame održat će se u petak 10. svibnja. Žene koje brinu o obitelji, vode uspješne poslove i nesebično šire svoje znanje, te pružaju podršku, podijelit će svoje priče sa ženama koje se tek planiraju upustiti u poduzetničke vode, ali i onima koje su već krenule u vlastiti posao. I dolaze nam mame zapravo iz svih dijelova Hrvatske. Imamo iz Splita, znamo da neke mame nam dolaze iz Osijeka, da neke mame dolaze iz Rijeke, i to nam je zapravo fantastično. Jesu li to mame koje su možda već u poslu pa traže neko olakšanje u obavezama kroz edukacije, ili su to možda žene koje tek žele pokrenuti svoj posao? Pa jedne i druge su. Zapravo imamo te dvije specifične ciljne skupine. Znači, i mame poduzetnice koje već imaju nešto svoje pa žele čuti inspirativne priče, žele čuti ta naša dva predavanja o mindsetu, o financijama, i žele slušati panel. Ili su to isto tako žene koje zapravo tek razmišljaju o pokretanju svoje priče, što je zapravo super, jer imaju priliku na jednom mjestu zaista čuti 12 fantastičnih govornica koje će pričati o tome kako su one počele i što bi voljele da su znale kad su počele. Prije 14 godina napustio nas je dječak Jakov Rubido, koji je povezao gotovo cijelu Hrvatsku. Izreka "Jak kao Jakov", kako se zvala i akcija prikupljanja sredstava za njegovo liječenje, postala je simbol humanosti i hrabrosti. Njemu u čast ponovno će se održati humanitarni koncert "Njima na dar". Baš na njegov rođendan svi zajedno će pjevati 19. svibnja u školskoj sportskoj dvorani Mladost na Rakovcu s početkom u 19 sati. Nastupit će Miroslav Škoro, tamburaški sastav Boemi, plesni studio Ventus iz Zagreba, dječji zbor Zorica
dječji zbor osnovne škole Švarča i glazbene skupine Notice. To nije jednostavno. To nije jednostavno, evo još jedan rođendan. Skupili smo ponovo neku staru, neku novu ekipu, koncert je pred nama, veselimo mu se. Eto, mislim da će biti prekrasno i evo, promijenili smo i prostor s obzirom da dom HV ne možemo više koristiti. Tako da ove godine prvi puta koncert imamo u sportskoj dvorani u Karlovcu, što mislim da je odlično. Fitoaromaterapija je znanost o biljkama i njenim blagodatima te kako izvući maksimalne benefite za zdravlje. Na scenu najčešće stupa kada nam medicina nije od velike pomoći. Biologinja Martina Petrak svoju je ljubav prema biljkama pretočila i u ovu granu znanosti i ispričala nam kako se odlučila upustiti u ove vode. Stvar je u tome da sve biljke koje su ljekovite imaju određene aktivne tvari koje je potrebno na neki način izvući iz njih i upotrijebiti za ili očuvanje zdravlja ili za izlječenje. Jesu tu neke biljke, recimo, što su, ne znam, naši stari koristili još u nekoj svojoj narodnoj medicini ili je to sad kako je otvoreno tržište možda i nešto, ne znam, egzotično? Pa je, uglavnom jesu to biljke koje su koristili u nekakvoj, ja vam reći, tako narodnoj medicini i naše bake i tako stari ljudi. One su se uglavnom očuvale u tom obliku korištenja. No, međutim, danas je to sve i na neki način dokazano, odnosno ta ljekovita svojstva su potvrđena kroz ispitivanja. Turnir u Fortniteu okupio je 30 gejmera u sportskoj dvorani na Rakovcu. Više donosi Petra Tuškan. Planetarno popularna igrica Fortnite okupila je 30 gejmera, mladih nada i ljubitelja ove igrice. Ovaj gaming događaj organizirao je Vision Plus, sada već drugi puta u Karlovcu. Igra postoji već nekih 7 godina i još uvijek je negdje u top 5 igara koje djeca igraju. Zašto? Meni je, samim tim i ja igram Fortnite i zabavna mi je igra, zanimljiva, kreativna i evo, na ovaj način pokušavamo napraviti jedan neki drugi vid događanja, znači da okupimo djecu ovdje, da se zajedno druže i da tu odigraju jedan pravi turnir i da se upoznaju sa svojim vršnjacima i na neki način da se socijaliziraju, druže, zabave. Djeca u prvom krugu igraju kvalifikacije, nakon čega na osnovu rezultata se odredi broj finalista, koji će na kraju svi igrati jedni protiv drugih na jednoj mapi. Mi volimo raditi sa djecom i sa ovom igricom, tako da evo, nama je to... To je Fortnite za djecu, ali imaju... imamo Minecraft, imamo i FIFA, mada u Minecraftu ne možemo napraviti neko natjecanje. Igramo u FIFA, igramo Brawl Stars, organiziramo Brawl Stars, tako razne igrice, ono, ovisi o eventu, gdje smo, kada smo i za koju populaciju. Na turnir su stigli igrači iz drugih gradova koji već nekoliko godina igraju Fortnite. Sada ako igraš inače na PlayStationu, kako ti se sviđaju ovi turniri koji su na kompjuterima? Pa tikovnica dosta teško ozgleda, pa baš nisam za to, nego sam za više za pleku, pošto ima puno manje gumbi. A jesi išao možda nekad na turnire koji uključuju PlayStation ili takve turnire? Pa zapravo ne baš. Jesi pratio možda neke druge igrice, si na nešto drugo išao? Pa znam si nekada Brawl Stars igrati i te stvari slične. A evo, sad još bi te pitala samo zašto baš Fortnite? Što je to u Fortniteu toliko popularno da uvijek okuplja toliko ljudi? Legiči. I evo, kako to da si došao skroz onda do Karlovca na ovaj turnir? Pa evo, mislio sam da bi bilo zanimljivo vidjeti protiv kakvih igrača igram i tako nešto. A inače, ovo igraš na kojoj konzoli? Igram na kompu doma. Koliko već dugo? Pa dosta dugo, tipa od 2018. imam 1000 sati na kompu i nekih još 1000 na plejci, 5. I kako ti se sviđaju ovi ovakvi organizirani turniri? Pa mislim da bi bilo zabavnije da ima još iz nekih igrica, jer ne igram samo Fortnite, nego i još druge igrice poput Countera i tako. Osim prilike za zabavu, turnir je imao i edukativni aspekt. Djeca su se putem igre učila timskom radu, brzom razmišljanju i strategijama.
HRK Karlovac sinoć je u Rudama izgubio od RK Rudara rezultatom 23-21, međutim ostanak u premijerki im je osiguran. Ribola Kaštela i KTC ispali su direktno iz lige, a Osijek i Moslavina idu u kvalifikacije za ostanak. Odigrali smo zadnje kolo u Rudama i mogu reći da nismo bili pravi u prvom poluvremenu u napadačkom dijelu. Imali smo jako puno grešaka i jako puno promašenih izglednih situacija. Njihov golman je bio na izuzetnom nivou i to nas je koštalo rezultata u prvom poluvremenu. Krenuli smo koncentrirano u drugom poluvremenu i pokušali se izboriti. Malo po malo smo smanjivali razliku u rezultatu i rezultatom utakmice nismo zadovoljni, međutim ispunili smo osnovni cilj i opstali u ligi. Dečki su dali sve od sebe i žao mi je što nismo uspjeli izvući pobjedu. Obrana je bila dobra, ali večeras nam je napad štekao, izjavila je Tatjana Rašić nakon utakmice. Što je obilježilo tjedan na izmaku, saznate u sljedećim minutama. Prvog dana svibnja, osim praznika rada, obilježena je i 29. obljetnica vojno-redarstvene operacije Bljesak. Hrvatske oružane snage su 1. svibnja 1995. godine krenule u oslobađanje okupiranog teritorija Zapadne Slavonije. Tada je presječeno okupirano područje i slomljen otpor neprijateljskih snaga. Tom prilikom su oslobođeni Jasenovac, Okučani i Stara Gradiška. Krajnji cilj bio je ulazak u Okučane, središte neprijateljske pobune i terorističkih napada. U manje od 32 sata hrvatske snage su oslobodile 500 četvornih kilometara okupiranog teritorija, te je uspostavljen nadzor nad autocestom Zagreb-Lipovac i željezničkom prugom prema istočnoj Slavoniji. Oslobađajući Zapadnu Slavoniju, poginuo je 51 pripadnik hrvatske vojske i policije, a 162 su ranjena. Vojno-redarstvena operacija Bljesak prethodila je operaciji Oluja, koja je uslijedila iste godine početkom kolovoza. 1. svibnja malo iza 10 sati iznad Karlovca su preletjeli rafali Hrvatskog vojnog ratnog zrakoplovstva u čast braniteljima i oslobodilačkoj akciji Bljesak. Letjeli su nisko pa ih je većina mogla vidjeti i čuti. Podsjetimo, rafaeli su stigli iz Francuske u Hrvatsku 25. travnja kada su prvi puta preletjeli hrvatski zračni prostor. Grad Karlovac i ove godine organizirao je tradicionalnu prvosvibanjsku biciklijadu. Oko 1000 biciklista svih uzrasta okupilo se u centru grada i krenulo u pustolovinu. Ovogodišnja ruta bila je duga čak 17 km, a prolazila je kroz većinu gradskih četvrti sa ciljem na Šrce u Korana, gdje je posjetitelje dočekao neizostavni grah, osvježenje i zabavni program, a oni najsretniji dobili su i nagrade sponzora. Kako se zove? Marija. Je li ti ovo prvi put na biciklijadi? Nije, ja svake godine idem. Je li ti puno ovih 17 km? Pa nije, tako, ja se tak i vozim nekada. Čemu se najviše veseliš? Grahu. Evo, kako se zovete? Ja sam Magdalena. Mateo. Dunja. Tena. Je li vam ovo prvi put na biciklijadi? Ne, ja sam bila prošle godine. Meni je ovo prvi put. Meni prvi put. Ja sam bila isto s Magdalenom prošle godine. Je li vam puno ovih 17 km? Ne. Ni meni. Pa ne. Ne. S kim ste došle? Samo vas četiri ili su i roditelji tu? S roditeljima, a mame su doma. S roditeljima. Sa tatoma. Sa tatoma svi. Čemu se najviše veselite? Biciklijadi kao... Nagradi koju možda osvojimo. Ja isto nagradi. Pa biciklijadi sa prijateljima. Jak potres magnitude 4,3 prema Richteru s epicentrom kod Rakovice u blizini grada Slunja 1. svibnja u ranim jutarnjim satima uznemirio je građane, a jedan malo slabiji zatresao je Rakovicu i u večernjim satima. Potres se osjetio diljem Hrvatske, a najviše u Lici i središnjoj Hrvatskoj. Ozlijeđenih osoba nema, a do manjih materijalnih oštećenja došlo je na stropu crkve Svete Jelene u Rakovici i dimnjaku stare zgrade općine. Štete su prijavljene na tavanu, odnosno krovištu dviju obiteljskih kuća, također u Rakovici.
Počutno na 10 sekundi i poslije toga ono baš duboko bio, onako tu, onaj zvuk, onaj baš neugodan. I nakon toga još par navrata, idući pola sata, sat ovoga, pol sekunde do dvije. I onda je stalo, sad poslije toga se nije rješavalo. Mi se nadam da neće biti neke jače potrebe, kako to zna biti jedan za drugim. Ali ono, ljudi su malo stand by, nekom malom pa tako. Samo u crkvi u Rakovici se osjetio strop, gdje po rubu stropa je pala žbuka, onda su bili ovi iz ministar Medvede zvao u jutru 20 do 7 odmah. I poslao je potresno povjerenstvo u Rakovicu, došli su dva gospodina, tu pregledali su taj strop, kako on građe neke slame, kaže to toka nije sve tako kako se čini na prvu, da to uobičajeno za taki tip grade. I imamo na stare zgrade općine se od dinjak osjetio, stari jedan dinjak, ali ta zgrada isto više nije u funkciji, tako da i ona plana za rekonstrukciju, pa ćemo to ćemo isto rješavati ovoga ovih dana. Od ostali šteta, dvije štete su na kućama, unutrašnjosti jedna je na tavanu i druga isto u potkrovlju. 2-3 zida svako kući imamo na popucali su. Obilježen je Nacionalni dan hitne medicinske službe koja svakodnevno građanima pruža najhitnije i najvažnije postupke hitne medicinske skrbi i zbrinjavanja. Prigodnu proslavu pripremili su i članovi Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije, a održali su i edukaciju za građane o postupcima oživljavanja. Nedavno je s radom započela i helikopterska hitna medicinska služba iz sve četiri baze Osijeka, Rijeke, Splita i Zagreba, a prva intervencija na području Karlovačke županije zabilježena je upravo na ovaj dan u Vojniću. Što se tiče Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije, sa kadrovima nemamo problema. Mi imamo svoje renome i svoj status i možemo reći da medicinski djelatnici, doktori, medicinski tehničari i vozači vole doći u Zavod za hitnu medicinu raditi i nastaviti razvijati tu svoju karijeru i jednostavno ne mogu se požaliti da imamo tu problema, nego možemo biti zadovoljni sa postojećom garniturom ljudi. Djelomice sunčano, u unutrašnjosti razmjerno vjetrovito, uz umjeren ugorju na udare mjesenice i jak jugozapadni vjetar. Na Jadranu većinom umjereno jugo, uz obalu i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka većinom od 9 do 14, a najviša dnevna između 21 i 26 stupnjeva. Vozit će se uz povoljne vremenske uvjete u većem dijelu zemlje. U prometu je svakodnevno velik broj biciklista, mopedista i motociklista. Vozače ostalih vozila upozoravamo da prilikom uključivanja u promet, prestrojavanja, pretjecanja, obilaženja, polukružnog okretanja ili skretanja pripaze upravo na ovu kategoriju sudionika u prometu, te im ne oduzimaju prednost prolaska na raskrižjima. Bicikliste, mopediste i motocikliste također podsjećamo da poštuju prometne propise i ograničenja brzine, te koriste zakonom propisanu zaštitnu opremu. Pojačan promet očekuje se povremeno na gradskim cestama i obilaznicama, pojedinim dionicama autocesta i graničnim prijelazima, a tijekom dana zastoji i povremene kolone mogući su u zonama radova. Pojačan promet teretnih vozila očekujemo na graničnim prijelazima Tovarnik, Bajakovo, Županja i Stara Gradiška, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.